neću nikad zaboraviti, to vam moram reći, jer ulaziti u nečiju obitelj, to već i ako radite, onda morate imati argumente, morate biti sigurni da kad blatite i izlazite o govoriti o članovima nečije obitelji, onda u to morate biti sigurni da ste u pravu. On nije u pravu, on laže, on difamira, ali dobro. E sad, nije samo stvar što on dira moju obitelj. On čak kaže, jučer ako ste vidjeli njegove izjave, da će on mene uhapsiti, da će on meni uzeti sve što imam. Ja sam ga molio samo da mi kravu ostavi, jer kravicu, znate kako je Dudek rekao, sve mi možete uzeti, ali kravicu mi ne dirajte. Tako da evo, ja ga molim, njega i njegovog rođaka, da mi ne uzmu kravu, a on će vidjeti odgovor vrlo brzo na izborima, kako će proći on i ta njegova ekipa i sve ono što oni rade danas u Hrvatskoj. To je sramno, to još nije viđeno, da predsjednik države se uključuje u kampanju, da je on kandidat za premijera, da će on s pozicije predsjednika države, vrijeđajući, optuživajući ljude, on je istražitelj, on će uhititi, on će sve. Tako da gledajte, ljudi moraju jako dobro promisliti na ovim izborima što će napraviti, ljudi će odlučiti naravno za koga će glasovati, ali ja mislim da ovo ljudi vide i trebaju vidjeti.